Bog svi mam, dobrodošli u devetu krodivnu lekciju. Nakon malo duže pauze, nastavljamo, nadam se, standardnim tempom. U današnjoj lekciji ćemo se baviti ledijodama, poznatim ledicama. Malo ćemo detaljnije posvetiti pažnju njihovim specifikacijama, karakteristikama, njihovim osobinama. I ako smo se već upoznali s njima, sad ćemo ih još malo bolje upoznati. Također ćemo posebnu pažnju obratiti na RGB ledicu. I još ćemo pokazati kako RGB ledicu isprogramirati i vjerojatno naučiti neku novu foru u C Arduino programu. Pa ajmo prvo krenuti s time što su uopće ledice. Ispred nas je jedna standardna 5 mm led dioda. 5 mm označava promjer ove njezine glave, bismo rekli, dakle ovog gornjeg dijela. Kad je promatramo, vidimo da je jedna nožica kraća, jedna duža. To su one pozitivne i negativne nožice koje smo već pričali, to smo već objasnili da je kraća nožica katoda, to jest negativna, dok je duža anoda, to jest pozitivna. Ima još jedna razlika po kojoj možemo razlikovati ledice, koja je nožica plus ili minus, a to je da kad gledamo od gore, ne znam koliko se to vidi na kameri, ne vidi se, ali dakle jedna strana, to jest negativna strana je ravna, ovaj rub, znači kad gledamo s prednje strane diodu, ovaj rub sa strane je ravan, dok je kod strane pozitivne nožice zaobljen, kao i ostatak ledice. Dakle, negativna nožica, taj dio je ravan. I treći način prema kojem možemo prepoznati koja je nožica pozitivna, koja je negativna, je ovaj unutarnji dio. Vidimo da je negativni veći, tako je u pravilu kod svih dioda. Dakle, ovo je recimo 5 mm dioda. Kada spojimo na bateriju, ovo je 3 V. Ona svijetli, jel? Ovo je, na primjer, uskokutna dioda, kao što vidite, njen kut je 25 stupnjeva. Sad ću vam pokazati što se dogodi kada zamijenimo polaritet ledici. Dakle, ništa se ne dogodi, ona niti pregori, ali ni ne svijetli. Kada vratimo, ona opet svijetli. Dakle, ako pogriješite polaritet, niste pogriješili, ledica neće pregoriti. Ovdje imamo još jednu ledicu, a to je 3 mm ledica. Dakle, identična je ovo, od 5 mm, samo je njen promjer drugčiji. Također ima sve iste karakteristike kao i 5 mm ledica, sve na iste načine možemo prepoznati koji je pol plus, koji je minus. Opet, kad spojimo na bateriju, ona svijetli, jel? Isto, ovo je uskokutna ledica. Nakon toga imamo ovdje jednu širokokutnu 5 mm ledicu. Širokokutne ledice imamo dvije vrste. Imamo takozvani straw head, kao što vidimo ovdje je vrh. Nije potpuno zaobljen, nego je malo zaobljen. Imamo još jednu treću vrstu, to jest drugu vrstu širokokutnih, kad je vrh potpuno ravan. Dakle, kut kod ovih dioda... Kut kod ovih dioda, kao što vidite, je širokokutan, jer nemaju ovako definiranu svjetlost, nego u kutu 120 stupnjeva bacaju svjetlost. I recimo, treća vrsta diode koju imamo, je 10 mm ledica. Ona ima malo veći napon. Također ove sve karakteristike su jednake. Ima malo veći napon, pa ćemo uzeti dvije baterije i staviti ih serijski i povezati ih. Ona daje tako malo veću količinu svjetlosti, ali je isto uskokutna. Dakle, ledica dolazi od engleske riječi light emitting diode, što znači zapravo neka dioda koja emitira svjetlo. Već smo objasnili koja je minus, koja je plus, a ovdje još imamo simbol na elektroničkoj šemi za ledicu. Dakle, simbol je kao za diodu uz ove dvije strelice. Dakle, ovdje je simbol za diodu. Još nismo upoznali, ali uskoro ćemo. A za ledicu se dodaje još ove dvije strelice, kako bismo znali da ona emitira svjetlo. Dakle, ovaj tu dio plus, a ovaj tu dio sa crticom je minus, to jest ovaj dio se naziva anoda. Dok je ovo katoda. Neke od značajki ledioda smo već prije spomenuli kad smo govorili o ovom zakonu, pa smo spominjali zašto je potrebno koristiti otpornik s ledicom, koji otpornik koristiti, kako to izračunati. Tako da sad to nećemo ponovo, pa onda ako ste zaboravili malo se sam prisjetiti u toj lekciji, ali na brzinu ćemo promijeniti samo dakle, uz ledice je jako važno koristiti otpornik, jer su one vrlo osjetljive na povećani napon. Ako dovedete preveliki napon, na ledicu ona će pregoriti i onda možete baciti, ne možete više ništa s njom. Dakle, svaka ledica ima svoj napon, jel u voltima,
Standardni napon za neku, recimo 5 mm diodu ili neke standarde diode koje smo pokazivali je nekih recimo 3,3 do 3,6 V. To se odnosi na sve boje osim crvene i narančaste. Crveni i narančasti je napon na nekih 2,2 do 2,4 V. Dakle, kada računamo koji otvori koristimo, ovo će nam biti bitno kako bismo to mogli izračunati. Još jedna druga stvar je struja koju troše u amperima. Ona je nekih standard je 20 mA za jednu diodu. Na brzinu ću vam isto pokazati dva primjera spajanja LED dioda. Prvi primjer je serijski, što bi zapravo značilo da plus jedne diode spajamo na minus druge diode. Ako sam pravo, o tom smo već isto pričali. Dakle, imamo ovdje primjer, ovo je šema, ovo je nekakva više skica na kojoj se vidi kako smo nešto spojili. Dakle, imamo tri ledice koje su spojene serijski, što znači da minus prve ide na plus druge, a minus druge ide na plus treće, što onda na lijevom kraju imamo samo jedan plus i na desnom kraju imamo samo jedan minus. U tome slučaju znamo da je ukupan napon ovih ledica jednak napon prve plus napon druge plus napon treće ledice. Budući da taj zbroj nije ravan 12 V, nego je on 3,6 puta 3, potreban nam je još ovaj otpornik koji će ograničiti taj višak napona i sprječavati da ledice pregore. Vjerojatno da ne koristimo ovaj otpornik, ledice ne bi pregorele, ali bi njihova temperatura prilikom rada bila veća, što bi im skratilo radni vijek. Dakle, ovaj otpornik je potrebno koristiti. Mi ćemo u sve otpornik dobiti jednaku količinu svjetlosti kao i bez otpornika, ali značajno ćemo produžiti radni vijek ledica. I ovdje samo ispod imamo tu isti taj način spajanja, samo je malo skiciran da bude malo jasnije kako to treba spojiti. Od vrijednost ovog otpornika vam neću reći, nego evo probajte to uvrstiti u onu jednadžbu zakona i sami izračunati koji bi otpornik tu trebao stajati. Drugi primjer koji ćemo pokazati je paralelno spajanje ledica. Vidimo ovdje šemu toga, dakle svaka ledica je posebno spojena na izvor napajanja putem jednog otpornika. U tom slučaju napon nam se ne mijenja, nego se samo struja koja se, znači ukupna potrošnja struje, ukupna struja jednaka je, dakle i jednako ovaj I1 ove ledice i 2 ove, znači I1 plus I2 i 2 plus, dakle to tih ledica možemo naslagati koliko god hoćemo, točnije koliko nam zapravo koliko nam je potrebno, naravno, ili koliko nam izvor svojom strujom dozvoljava. I to je jednako ukupan i. U prošlom primjeru nisam spomenuo, ali kad spajate ledice paralelno, dakle njihovi naponi se spajaju, dok struja ostaje ista. Dakle, za tri ledice, ako imamo izvor 12 V, možemo trošiti samo 20 mA, dok recimo u ovom slučaju imamo dvije ledice, a trošimo 40 mA. Dakle, dobivamo još manju količinu svjetlosti. Razlog tome je da se ta da se napon struja, jel, energija, se gubi na ovima otpornicima, zato što su oni puno veće vrijednosti nego u prethodnom primjeru. Dakle, jer svaku ledicu treba sniziti taj napon, jel, treba sniziti 17 V na napon potreban za ledicu, što je puno veća razlika nego u prethodnom primjeru i zato se to događa. Također, ovdje vam isto ostavljam da sami izračunate koji otpornik trebate. RGB ledica je ledica kojoj ćemo danas malo posvetiti više pažnje od ostalih. RGB znači red, green, blue, što označava da se u ovoj ledici nalaze zapravo tri ledice, crvena, zelena i plava. Te ledice su povezane unutra tako da su njihovi plusevi zajedno spojeni i izvađeni na jedan pin, dok su njihovi minusi posebno. Što bi značilo da možemo svaku posebno paliti. Dakle, recimo, ovaj tu najviše desni pin je crveni, ovaj najduži je zajednički plus. Ovaj tu je zeleni, dok je ovaj najviše lijevo plava boja ledice. Dakle, možemo svaku ledicu posebno paliti, tako da uvijek imamo dovod struje na plusu. Dok strujni krug zatvoramo, to je ground dovodimo, samo u situacijama kada želimo upaliti diodu. Izgledom se RGB ledica razlika od ove standardne, kao što vidite, što ima 4 nožice, dok je ovo sve ostalo fizički isto, dakle ovo je 5 mm ledica također. Sada su nam na redu RGB ledice, to jest one, na njih osobno najzanimljive ledice. Dakle, u RGB ledicama, kao što smo već rekli, u jednoj diodi se nalaze tri diode. Zapravo, ovo je unutarnja šema ove ledice, to jest to je ono što se zapravo nalazi unutar one male glave gore, ovo se nalazi. Dakle, nalaze se tri diode
kojima su plusevi spojeni zajedničko, dok su minusi izvedeni posebno na nožice. Dakle, ovo je crvena minus, zelena minus, plava minus, dok im je plus svima zajednički. Dakle, to možemo lagano kontrolirati tako da plus uvijek imamo doveden, dok onda minus reguliramo koji želimo upaliti. Još je super stvar da sa Krodivinom možemo koristiti PWM funkciju, to je analog right, pa možemo svaku diodu upaliti na određenu načinu svjetlosti koju želimo i onda možemo tako miješati boje. Dakle, RGB lejica se bazira na RGB modelu miješanja boja, što znači da imamo tri boje koji svojim miješanjem mogu stvoriti sve ostale boje. Kad se upale sve tri odjednom, s ovaj tu dijelić nastaje white, bijela boja, jel? Dok u ostalim kombinacijama boja se može dobiti neka druga boja. Kao što znamo na Arduino, to jest na Krodinu, analog write funkcija može razlučiti izlazni napon u 256 različitih izlaznih vrijednosti, različitih napona, ali tako taj napon od 5 V može podijeliti na 256 dijelova. Što znači da mi R možemo upaliti na 256 različitih vrijednosti, G i B možemo upaliti na 256 različitih vrijednosti. Dakle, svaki posebno možemo upaliti na 256 različitih vrijednosti. Što bi značilo da mi s ovom bojom možemo napraviti 256 puta 256 puta 256 različitih boja. Dakle, jer svaki puta kada upalimo jednu boju jače ili slabije, dobivamo neku drugu boju. 256 na treću je oko 16 milijuna boja. Dakle, vi sa ovom diodom i sa Krodinom možete napraviti 16 milijuna različitih nijansi boja. Ledice uistinu možemo pronaći u različitim varijantama, oblicima, kombinacijama boja. Naprimjer, postoje i bicolor ledice koje imaju samo na sebi dvije boje, ali ne tri, recimo crvena plava, crvena zelena, i onda recimo kad upalite te dvije boje dobijete narančaste, tako znači postoje različite kombinacije, različiti oblici. Osim ovih standardnih dioda koje smo sada spominjali, mislim da je dosta važno još izdvojiti SMD ledice. SMD je engleska skraćenica za Surface Mount Device, što zapravo znači da ove ledice nemaju na sebi nožice, nego se one leme direktno na tiskanu pločicu putem vodova koji se nalaze s njihove druge strane. Ovdje imam sad na prstu, dakle oni su iznimno male ledice i mjere se prema svojim, to jest označavaju se imena, dobivaju prema svojim dimenzijama. Tako da je ova lijeva ledica 3528 ledica, dok je ova desna 5050. Niste vjerojatno vrlo često viđali na LED trakama, ako ste susreli sa LED trakama, ove dvije vrste dioda se tamo najčešće koriste. Ova lijeva 3528 koja je manja, ona je jednobojna, te možemo vidjeti s njene stražnje strane da imamo dva metalna dijela koja služe za konekciju, dok je ova desna RGB i kod nje imamo šest metalnih dijelova. Konkretno kod ove ledice su izdvojeni svaki plus i svaki minus svake boje, dakle imamo tri plusa za crvenu, zelenu i plavu, svaki posebno, jel? I imamo tri minusa za svaku boju posebno. Još ovak jedna stvar, možda se sad pitate za šta se ledice koriste, ali vjerujem da ste se sami upoznali s njima već puno puta. Dakle, ledice su izvori svjetlosti koje mogu zamijeniti, na primjer, tradicionalni izvori svjetlosti kao što je ova klasična žarulja sa žarnom niti ili štedna žarulja. Oni se često koriste kao indikatori, na primjer, vaša lampica na monitoru koja upravo svjetla dok gledate ovo. Ili, znači, bilo koji tako mali izvor svjetlosti koji vidite, to je ledica. Pozadinsko osvjetljenje na monitorima može biti ledica. Rasvjete, na primjer, u vašem nekom kafiću, u vašem gradu, vjerojatno imaju neke led trake. Tako da to je zapravo način rasvjete koji je sve više prihvaćen, jer njihova glavna karakteristika koju zapravo još sad nisam spomenuo je uštede energije. Dakle, oni su 70% štedljivije od standardne rasvjete, to je troši 70% manje energije i zbog toga su vrlo prikladne, vrlo ekološke prihvatljive za korištenje. I evo je sada šema koju ćemo spojiti sa Krodinom kako bismo napisali program za miješanje boja pomoću Krodina. Dakle, RGB diodu, to je ovaj tu dio zapravo, dakle to je RGB dioda, ćemo spojiti na digitalne PWM pinove preko otpornika 330 ohma, dok ćemo zajedničku plus nožicu, to jest anodu, spojiti na 5 V.
Možda se pitate zašto imamo iste otpornike na bojama koje nemaju isti napor. Dakle, D i D imaju napor nekih 3,3 V, dok recimo R ima nekih 2,3 V napor. Razlog je tome što bolje je veći napor nego manji napor. Dakle, recimo ovih 330 doma savršeno odgovara za crvenu lediciju, ona će raditi na svom maksimalnom intenzitetu, ali zelena i plava neće. Ali to nama ne smeta jer bolje je da rade slabije nego da imaju slabiji otpornik pa rade jače i onda pregore. Iako je to bilo isplanirano da u ovoj lekciji vam pokažem kako isprogramirati ledicu spojenu na Arduino, to ipak nećemo napraviti zašto ne bih htio napisati neki običan program sa nekim funkcijama koje već znamo, nego bih htio vam pokazati kako putem serijskog monitora upravljati bojama na ledici, to jest kako miješati boje putem serijskog monitora, točnije kako komunicirati u smjeru računalo Arduino. To jest putem računala ćemo napraviti program kojim ćemo slati analogne vrijednosti za svaku boju sa serijal monitora na Arduino koji će onda RGB lediću upaliti tom bojom i tako ćemo eto dobiti nekakvo ručno, ali vrlo precizno miješanje boja, ali ćemo isto naučiti tu komunikaciju PC Arduino. Pa eto, vidimo se u 10. lekciji sa eto, prvi puta malo kompliciranim programom.